Dobar dan, moje ime je Fran. Idemo tu kuće Zubu, poslovnica Sesveta, ispred nas se nalazi Volkswagen Polo iz 2019. godine. Ima pređenih 44.942 km, snaga motora 70 kW, odnosno 95 konjskih snaga. To bil dolazi ovaj bijelog boji, s BDM-om, svjetla za maglu, te obične svjetla. Aluminijski napojci. Unutrašnjost automobila uredna, sa ručnim mjenjačem, ekranom osjetljivim na dodir. Također ovdje imamo tempomat, volan nam ima tipke na sebi, centralno zaključavanje, alarm, podizanje prednjih istražnih stakala, električno namještanje retrovizora, također imamo i grijanje retrovizora. Istražnja klupa nam se dolazi sa Isofix priključkima za sjedalice, sa jedne i sa druge strane. Također imamo električno podizanje stakala. Stražnja strana automobila, uredna. Imamo preklopnu stražnju klupu. Također ovdje imamo i kit za krpanje guma. Ukoliko vam se ovo vozilo sviđa, možete ga doći pogledati u našu poslovnicu Sesvete ili nazvati na besplatni broj 0800 5432. Hvala, doviđenja.